Danas se osniva županijska podružnica Hrvatskih laburista Stranke rada. Nakon osnivanja ogranaka u Benkovcu i u Biogradu stečeni su potrebni uvjeti za osnivanje, a kandidat za predsjednika je Drago Čulina, inače predsjednik Zadarskog ogranka. Stranka do sada broji oko 130 članova, a Čulina ističe kako im svakog dana prilazi sve više ljudi koji iskazuju nakanu da postanu članovima. Među njima je i velik broj mladih, obrazovanih ljudi. Osnivanjem županijske podružnice laburisti kreću u pripremu za lokalne izbore koji nam predstoje za 7 mjeseci. Naši planovi su različiti. Dakle, polazimo i od toga da je moguće da ćemo imati kandidata za gradonačelnika, kao i od toga da nećemo imati kandidata za gradonačelnika. Vodimo se naime kriterijem da taj čovjek koji će biti kandidatom za gradonačelnika udovolji svim našim postulatima, a to su istina, znanje, rad, zatim poštenje i društvena pravednost. Ukoliko ne budu imali takvog člana u svojoj stranci, ići će sa nezavisnim kandidatom. No ukoliko se pokaže da čovjek kakvog oni traže nije u njihovoj blizini, na izbore će bez svojih kandidata. No jedno je sigurno, nema koaliranja. Nema koalicija i još jednom da kažem, nema ih, ali ih nema ni po koju cijenu i nema ih nikako. Rezultate izbora Čulina nije želio predviđati, već je natuknuo kako će se raditi anketa koja bi trebala biti indikator njihovog kotiranja na ovom području.